Pročitat ću vam priču Ahmeta Hromadžića. Plamena. Zvali su je Plamena i dobro su joj ime dali. Jer kad je noć uletjela, niko ne bi pomislio da to leti ptica, već kakva mala zvijezda koja se otisnula s neba. A kad bi se spustila na odmor negdje u grm ili u krošnju drveta, izgledalo je kao da je neko na tom mjestu upalio čudotvornu lampu. Sve živo i ptice i zvijeri bježale su iz svjetlosnog kruga u gusti mrak i Plamena je uvijek ostajala sama. Zbog toga nije imala društva, nije imala prijatelja, kad se to zna, lako je zaključiti da nije bila sretna. Gdje se rodila? Ni ona sama nije mogla odgovoriti na to pitanje, jer se djetinjstva nije sjećala. Ko zna kako i ko zna zašto. Možda je negdje na svijetu postojalo mjesto gdje su živjele plamene ptice, a ona se nesrećom, još dok je bila sasvim mala, izgubila i našla u tuđem svijetu. Jesu li iz nepoznatog zavičaja odnijeli vjetrovi? Je li takav zavičaj zaista postojao? Ako nije sa sigurnošću mogla da odgovori Plamena, ko je drugi mogao? Ona je ipak vjerovala da postoji. Žudjela je za svojim zavičajem i tražila ga lutajući od planine do planine. Nadala se da će negdje sresti plamenu pticu, svoju sestru. Radovala se unaprijed prvom razgovoru, radovala se mnogo čemu što će doživjeti. Preletjela je stotine rijeka, preletjela je mnoge planinske vrhove, stigla je do morske obale i ništa. Plamenu pticu nije srela. Zavičaj nije našla. Uzalud je pitala. Uzalud je pjevala očekujući da se istom melodijom, istim glasom odazove druga ptica njenog roda. Njena pjesma čežnje gubila se u prostoru, daljinama i Plamena je sve više gubila nadu da će ikada daći ono što traži. Ali čežnja za zavičajem nije prestajala. Dok se odmarala noću, kad je sve bilo pusto, kad su planini nije čuo nijedan glas, ona je ne jedan put sanjala kako će odletjeti u svoj zavičaj. Zamišljala ga je kako izgleda i bila uvjerena da se nalazi u kraju koji je najljepši na svijetu. Bila uvjerena da tamo vječno sija sunce, da i drveće ima vatreno lišće, da su vode tople i drugačije od onih koje ona poznavala. Često su je čitave noći prolazile u takvom sanjarenju i nije ih žalila. Zašto da žali, kad su to bili najprijatniji časovi njenog života? Godine su prolazile. Plamena nije prestala da luta. Jednom usred zime zapala je u veliku zavjesu oblaka, koji su se neočekivano nagomilali tako gusti i tamni oblaci da se dan malo razlikovao od noći. Snijeg je padao bez prestanka. Ptice nisu mogle da lete jer su ih svuda dočekivali neprobojni zidovi oblaka. Hrane više nije bilo i one najslabije već su počele skapavati od gladi, a i ostale je prije ili kasnije čekala ista sudbina. Ako ne napustimo ovu planinu, propašćeno, govorila je jedna drugoj. A kako da napustimo kad su svi putevi zatvoreni, kad svuda su samo crni oblaci? Plamena ih je slušala i pomislila. Možda bih mogla da im pomognem, da ih izvedem odavdje. Osvjetljavat ću im put i probit će se kroz oblak, i rekla je pticama. Ptice su se začudile. Mnoge su posumnjale u takvu mogućnost, takvog pothvata, ali su one najhrabrije i najplemenitije rekle. Ako ništa ne pokušamo, propašćemo. Ako pokušamo, postoji nada, neka nas Plamena vodi. Tako je započeo smrtonosni let velikog ptičijeg jata kroz guste oblake u neizvjesnost. Jer se nije znalo dokle će stići i hoće li naći spas. Plamena jurila naprijed, poput zapaljene buktinje, osvjetljavala je put i nije bila tužna, bila je ponosna i zadovoljna, što ima vatreno perje. Samo da izdrži, da joj ne ponestane snage, jer bi to bio kraj, i ne samo njen, nego kraj velikog ptičijeg jata. U početku je letjela lako, kasnije sve teže, sve sporije. Mnoge ptice su već pale, mnoge su posljednjim zamasima krila održavale život. Ne smiješ klonuti, hrabrila je samu sebe Plamena. Izdrži još malo tamo negdje iza oblaka, grije sunce, toplo sunce kao u tvom zavičaju. Koliko je trajao taj let, niko ne bi mogao tačno reći. Niko nije mjerio vrijeme satom ni daljinu kilometrom,
ali pticama se učinio dug kao vječnost. I kad su već i najhrabrije počele da gube nadu, plamena ih je izvela u širok svijetao prostor bez snijega. Sunce! Spas! To je bilo sve što je mogla da kaže. Nestalo je snage, krila su joj klonula, pala je na zemlju i više se nije podigla. Ptice su pokušale da je pomognu i kad su vidjele da je sve uzalud, iskopale su grob i položile u zemlju njeno tijelo. To je bio veliki, neobičan i tužan pogreb. Plamena je konačno stekla prijatelje, ali nije ih vidjela kako plaču, nije ih čula šta govore. Nad njenim tijelom rasla je lagano zemljana humka. I humka je svake noći svijetlila u mraku, kao što je nekada svijetlilo perje plamene koje imala veliko i hrabro srce.